pola sata. Usrali se ko grb. Ja gdje spavali? Pred kućom. Pred kućom. Kad? Po noć da zaspe? Prošle godine je namjestio. Evo je pričat. Do 2 sata dežuro na kraju. Isto je rekao, ajte. Eto, gdje mi noćimo pored naše kuće koju smo imali, sad moramo u šatorima jebi. Ali dobro. Eto ovako tu. Dobro. Noće. Moće. Šta to sad? Nije puklo, nego. Nego se na ovo nak. Viš kako su zativili. Ovo sad što više treba zatijeti da... Ajmo mi sad odmah lići spavat. Ja još jednu piju popijem, idem spavat. Ma još jednu piju popijem i odok spavat. Idna Đorđe što nam deke nisi donio, prosti namjestan, gdje ćemo spavat. Da vidimo kako će izgledati, što sam stavio mrežu. Vidiš, pa to se s vanjske strane isto zakopča. Da, je Fede. A, Feder. Šta je bilo, šta sad je? Ptice cvrkuću i dalje. Čuješ? Slušajte. Možeš smisliti kako će ujutru da cvrkuću. Sam što kaže Viktor, treba doći čitav je. Plava ispod. I dva dana provesti ovdje. Ekstra prostor. Još jednom do jeseni. Doček direktno. Sandro.